Namaste. Dobar dan i dobrodošli u manifestacijski masterclass kojeg smo nazvali redefiniranje realnosti. I sad moram priznati da pomalo nevoljko koristimo ovaj izraz masterclass, zato što je ta riječ malo isprostituirana u zadnje vrijeme. Znači, od kad su krenule ove sve samoizolacije, karantene, od kad su ljudi više po kućama, a manje na nekakvim živim sastancima, predavanjima i druženjima, eksplodirala je ponuda različitih tečajeva, virtualnih, online, i onda mnogi od autora tih tečajeva, da bi nekako sami sebi dali na važnosti, da bi poentirali kako to što oni sad pričaju je strašno važno, obično nazovu to što već žele ispričati masterclassom, jer se nadaju tu nekakvom marketinškom učinku. Znate, kao masterclass je nešto što je malo teže, naprednije, pa onda očekuju da će onda više ljudi s time zarezonirati. U ovom slučaju to nije tako. Ovo je doista, doista masterclass. Dakle, za početak, pretpostavljamo da ljudima kojima je ovo prvi susret sa manifestiranjem, ovo će biti jednostavno previše i bit će nerazumljivo i nisam siguran koliko će od toga moći profitirati. A ako ste pogledali barem nekoliko naših predavanja ili barem, ne znam, 5-6 desetak satsanga, onda ste već u puno boljoj poziciji. Dakle, za početak mi ćemo ovdje podrazumijevati da vi već dijelite našu spiritualnu perspektivu života koju mi promoviramo kroz manifestiranje obilja, što znači da odgovor na pitanje tko sam ja već znate, a to je da ste vi spirit, da ste vi duša, ako hoćete, koja ima iskustvo života kroz ovo tijelo i kroz misli, kroz emocije. Znači, misli, emocije, tjelesne senzacije, akcije itd. je nešto što imate, a ne nešto što jeste. I tu sad nećemo ulaziti. To smo puno puta na razne načine poentirali i objašnjavali. Tako da, pretpostavit ćemo da vi već dijelite tu perspektivu, da si ti kao spirit odabrao ovo iskustvo života da bi na neki način se unaprijedio. Okay. Također, ovaj masterclass će biti vrlo, vrlo intenzivan. Mi inače kad sastavljamo predavanja, trudimo se da u njima nema više od 2, 3, najviše 5 snažnih poanti. Zato što ako imate više od 2, 3 snažne poante, nešto se pogubi po putu. Je ona prva ili druga vas malo rastrese, a ovo onda kasnije jednostavno više ne čujete. Danas ćemo ih imati više od 50. Odnosno, tijekom ovog tečaja predlažem da ga ne pogledate u komadu. Sad ćemo doći do toga. Imaćemo više od 50 snažnih poanti i možda vam neće svaka od njih s vama zarezonirat, ali kad vas neka pogodi, kad s nekom zaista zarezonirate, sve ovo što slijedi iza samo nećete čuti. Zato što kad vas jedna dobra definicija onako pogodi i protrese iznutra, krenit će preslagivanje vaše energetske slike, vaše vibracije, vaše osobnosti, vaše interpretacije i perspektive života. Počet će se tumbati emocije i misli i različite tjelesne senzacije i sjećanja, svašta će se tu početi događati. I sve što će biti izgovoreno kasnije će samo nekako ostati u sjeni, zato što će se krenuti će proces preslagivanja vaše vlastite perspektive, interpretacije života, htjeli vi to ili ne. Tako da, naša iskrena preporuka je da isprintate radnu bilježnicu koju ste dobili sa ovim tečajem i da svaki put kad naiđete na neku definiciju koja vas barem malo zainteresira ili vam bude simpatična i na neki način osjetite da vam mijenja perspektivu života, prvo da na praznu crtu koju ćete vidjeti u radnoj bilježnici zapišete to što vas je, kako ste shvatili to što vas je sad malo protreslo, i na taj način tu ideju malo uzemljite. Znači, sam proces pisanja će tu ideju uzemljiti, što je super. Pomoć će vam da je apsorbirate. Okay. Također, ako odlučite nastaviti slušati, nekako označite ili gdje ste stali ili šta vas je pogodilo, jer vidjet ćete, sve što bude slijedilo iza neke definicije koja vas je protresla, samo će proći mimo vas. Tako da bilo bi najbolje zapravo kad vas nešto pogodi, da zaustavite tečaj,
da pustite dan, dva, tri, da to malo sjedne, ovo što vas je protreslo, i da onda nastavite tamo gdje ste stali. Okay. Također, prekršit ćemo jedno od osnovnih pravila držanja seminara, prezentacija, tečajeva. Jedan moj mentor, dok sam držao korporativne prezentacije, mi je jednom lijepo rekao, ako želiš udaviti ljude, počni sa puno, puno definicija. Sada držite predavanje, ja ne znam kako se koristi mobitel, no kažete, mobitelom možemo nazvati svaki elektronički uređaj koji je u stanju koristeći elektromagnetske valove, bla, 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 mislim, već si zaspao, ti se ne da. mi ćemo danas napraviti 50, ili tu negdje, definicija koje su svaka za sebe vrlo moćne i imaju mogućnost, odnosno imaju sposobnost, odnosno imaju potencijal da vam promijene kompletnu energetsku sliku i samim time da vam promijene perspektivu života, da vam promijene interpretaciju života, da vam promijene vaše osobno iskustvo života. Jer to je zapravo ono što mi ovdje radimo. Hrpa ljudi dođe na manifestiranje obilja, svidi im se naziv i onda kažu ono, ja želim drugačije okolnosti. Ja želim više para, ja želim bolji auto, ja želim uspjeh, ja želim više ljubavi, znači ja želim vanjske okolnosti. To dođe s vremenom, ali ono s čime se doista može upravljati, i to relativno jednostavno, nisu toliko okolnosti koliko vaša reakcija na njih, vaša interpretacija, odnosno vaše iskustvo života. Svaćate? Može se donekle upravljati sa okolnostima, o tome pričamo u nekim drugim predavanjima, nećemo sa tome, ali ono što je ključno je i što se apsolutno može u svakoj situaciji je upravljati svojim iskustvom života. Ili kako je to Buda lijepo rekao, nije važno što se događa, važno je što ćeš ti s time napraviti. I ako izvučeš pozitivno iskustvo iz neke naizgled negativne okolnosti ili neželjene barem, pa nije to tako loše, nešto si naučio. Znači, iskoristio si okolnost koju možda nisi htio na pozitivan način, iz nje si izvukao pozitivno iskustvo. Znači, mi ćemo danas pričati o upravljanju našom perspektivom života, našom interpretacijom života i kako zapravo izvući pozitivnu iskustvo iz apsolutno bilo koje situacije kroz redefiniranje realnosti, kroz riječi, kroz puke definicije. E sad i ovo zvuči malo neuvjerljivo, pretpostavljam, pogotovo ako ste novi u manifestiranju. Ti sad meni hoćeš reći. Znači, ti sad meni reći jednu rečenicu i ona će meni promijeniti moje iskustvo života. Da. Da. I to nije nikakva novost i to nije nikakvo čudo. Pazite ovo. U engleskom jeziku riječ spelling znači dvije stvari. Jedno je od spell, što znači čarolija. Spelling je čarati, bacati čari, bacati i čini. Da? Začarivati nešto. A drugo je spell od kako se pišu riječi. Znači, djecu kad u školi uče kako se piše riječ, recimo house, house, to se zove spelling. Znači, pisanje i izgovaranje riječi je vrsta čarolije. Možete mijenjati perspektivu, interpretaciju i iskustvo svojeg života kroz riječi. I o tome ćemo kroz u ovom tečaju raditi jako, jako, jako puno i vrlo, vrlo, vrlo koncentrirano. Tako da, evo, mi ćemo zapravo danas čarati, ali pazite ovo, nije to ni tako vam pameti. Dakle, zamislite sad da vam kažem, ajmo se igrat i sad vi kao bacite neku čin, pretvorite svoju čašu u, ne znam, žabu. Sad se mi naravno igramo čaranja. I šta ćete napraviti? Znači, pravit ćete se da imate neki čarobni štapić, uzet ćete možda neku olovku ili nešto i onda ćete reći abrakadabra. Je li tako? Znači, riječi su čarolija. I ako vam to zvuči neuvjerljivo, samo čekajte još malo, jer upravo krećemo. Počet ćemo od našeg dijagrama kojeg vjerojatno znate ako pratite manifestiranje obilja, jer to je jedna od ključnih stvari, ključnih temelja zapravo cijele ove naše teorije, koji smo mi nazvali struktura osobnosti, a koji vam izgleda približno ovako. Nećemo ići jako u detalje s njime, zato što vam je to objašnjeno u nekim drugim predavanjima, puno detaljnije, na primjer živjeti od strasti, ali samo da vas podsjetim. Ok. Znači, mi svijet
percipiramo kroz osjetila, naravno. Znači, naše osnovne informacije koje primamo u sebe su vezane kroz naš nos, znači ono što nanjušimo, ono što vidimo, što čujemo, što okusimo, što dodirnemo itd. Znači, primamo informacije iz svijeta kroz naša osjetila. Te informacije onda idu u crnu kutiju, koja se zove definicija uvjerenja, možete je zvati ego, koja je zapravo samo set pravila. Znači, nema ego svoju volju, nema on svoju inteligenciju, on vas ne pokušava ni prevariti, ni pomoć, ni odmoć, niti on vaš protivnik, niti on vaš prijatelj, niti on vaš neprijatelj. To je kompjuterski program. On radi bazirano na pravilima koji su unutra pohranjeni, a ta pravila mi zovemo definicije i uvjerenja. Okay, zato je toliko bitno mijenjati ta pravila ako vam se ne sviđa rezultat. Stižemo na to. Drugim riječima, informacije iz osjetila idu u kutiju koja se zove definicija uvjerenja, koje je nešto poput kompjuterskog programa koji će konvertirati informacije iz vaših osjetila u vibraciju. Svaćate? U vibraciju, to vam je ova crvena strelica. Sve ostalo, vaše emocije, vaše misli, vaša sjećanja, akcije koje ćete poduzeti, i samim time realnost koju ćete dobiti, zato što naša realnost zapravo nije, naša realnost fizička u kojoj mi živimo se programira kroz akciju. Akcija je jezik naše fizičke realnosti. Okay? Rečima, realnost koju ćete percipirati proizlazi iz akcije, ona proizlazi iz misli, zato što svaku akciju koju ste ikad poduzeli u životu prethodila je neka misao. Ono, mogu bih oprati zube, onda se digneš i opereš zube. Prvo ide misao, onda ide akcija. Emocije nisu ništa drugo nego mjerni instrument vaše vibracije. Drugim rječima, emocije, misli, sjećanje, akcije, odnosno jednim imenom, ako hoćete, percepcija, interpretacija svijeta iz kojih proizlazi vaša realnost, je samo posljedica vibracije koja je stigla iz sustava definicije uvjerenja, odnosno iz ega, bazirano na informacijama iz osjetila. Ako vam se ne sviđa emocija koju imate, jer ste depresivni, jer ste tužni, jer ste u sramu krivni, jer ste u strahu, jer ste u tjeskobi, jer ste ljuti, itd., nema nikakvog smisla pokušavati to prefarbat tako što vizualiziraš, ne znam, jednoroge kako lete po nebu. Mislim, ok, to može raditi privremeno. I to vam je zapravo ova strelica sa strane. Vidite, misli imaju malu strelicu sa strane koja se zove mašta, koja također ulazi u definicije uvjerenja, zato što naš ego, odnosno naš sustav definicije uvjerenja, da budemo iskreni, ima dva ulaza. Jedan je iz osjetila, a drugi je iz mašte. Vi zapravo, nema nikakve razlike u osjećaju, u mislima, u perspektivi, u interpretaciji, da li neku situaciju doista proživljavate ili je samo zamišljate. Ako zamislite neku uzbudljivu situaciju, osjećate uzbuđenje. I imate misli koje su konzistentne sa tom vibracijom uzbuđenja. I sjećate se situacija koje su također bile na istoj vibraciji uzbuđenja, zato što sjećanja um pohranjuje bazirano na vibraciji na kojoj je nastao. I vaša će akcija biti posljedica svega toga. Prema tome, mašta, odnosno korištenje misli, da isprobaš kako bi se ti osjećao u situaciji da ti se dogodi nešto što ti se možda nikad neće dogoditi, nego samo zamišljaš, to je ogromna moć. Pazite ovo, imate moć zamisliti situaciju koja se možda nikad neće dogoditi i znat kako biste se u njoj osjećali, što biste u njoj mislili, kako biste sjećanja povlačili, kakve biste tjelesne senzacije imali u toj situaciji, kako biste onda akciju poduzeli, kako bi se onda iz toga dogodila odgovarajuća realnost. Realnost, naša fizička, proizlazi isključivo iz vaših akcija. I onda naravno tu realnost percipirate ponovno kroz osjetila i to je mali zatvoreni krug koji hrani sam sebe. Pazite, ako vi kroz osjetila dobijete informacije koje, zahvaljujući sustavu definicije uvjerenja, interpretirate kao, na primjer, tjeskobne, kao strah, imat ćete emociju tjeskobe, imat ćete misli koje su povezane s tom tjeskobom, znači koje su konzistentne sa tjeskobom, sjećat ćete se situacija kad ste bili u tjeskobi.
poduzet ćete akciju koja reflektira tjeskobu. Imaćete realnost, odnosno oblikovat ćete realnost koja će reflektirati vašu tjeskobu, koju će onda osjetila potegnut natrag i koristiti kao dokaz da ste bili u pravu. Svaćate? Znam da je ovo bilo jako brzo, ali pretpostavljam da ste ovo već susreli, tako da sad ću samo kratko rekapitulirati. Ako niste zadovoljni sa svojim emocijama, znači želite se osjećati bolje, želite imati kvalitetnije misli, koje su malo konstruktivnije, koje nisu toliko mračne, koje su kreativnije, želite pristup kreativnosti, želite pristup ingenioznosti, želite poduzeti akcije koje reflektiraju kreativnost, nema nikakvog smisla pokušavati raditi izmjene bilo gdje drugdje, nego u sustavu definicija i uvjerenja. I Tesla je to znao. Pazite šta kaže Tesla. Kaže, moj um je samo prijemnik. Moj um je samo prijemnik. U svemiru postoji jezgra iz koje crpimo znanje, snagu i inspiraciju. I dalje kaže da i dalje. Ni on nije prodro u tajne te jezgre, tako da ne morate ni vi. Ali um je samo prijemnik. Vaše misli su konzistentne sa vibracijom u kojoj se nalazite. Kako ćete znati u kojoj se vibraciji nalazite? Ima više načina, ali najlakše je kroz emocije. Kad se dobro osjećate, kad ste u veselju, kad ste lagani, kad slijedite svoju strast, onda ste u visokoj vibraciji. Dobro se osjećate, jednako u visokoj ste vibraciji. Emocije nisu ništa drugo nego mirni instrument vibracije. I onda slijede misli koje proizlaze iz te situacije, iz te vibracije zapravo, koje su konzistentne s vibracijom. Nikad niste imali, mislim, zapitajte se, možemo to postaviti u obliku pitanja, jeste li ikad u životu imali kreativnu misao dok ste bili u strahu? Jeste li ikad imali kreativnu misao dok ste bili u sramu, krivnji, tjeskobi, apatiji, depresiji, ljutnji? Ne. Kad se pojave kreativne misli, ono zaista ingeniozne koje vam nikad nisu pale na pamet, kad ste opušteni, kad ste u kadi, kad ste na terasi i pjuckate svu kavicu na suncu i uživate, kad ste opušteni i kad se dobro osjećate i kad ne mislite ni na šta na izgled, samo vam je onako fino i nemate nikakvih očekivanja, onda puf, pojavi se genijalna misao. Također možete vi i akcije koristiti kao mehanizam detekcije svoje, ajmo to nazvati, najčešće vibracije. Jer pazite ovo. Naš motivacijski mehanizam koji nas gura da neke akcije poduzimamo, a neke ne poduzimamo, je vrlo, vrlo, vrlo jednostavan. Vi ćete uvijek, bez ikakve iznimke, bez ono ponekad, uvijek, u svakoj situaciji ćete poduzeti akciju koja vam se čini, ovaj naglasak na čini, da je ili ugodnija ili manje neugodna od alternative. Samim time, ako nešto stalno odgađate. Dakle, načelno biste htjeli nešto početi raditi, kao postoji tu neka želja i htjeli biste, ne znam, početi slikati, napisati neko djelo, šta god, organizirati predavanje, seminar, početi se baviti s nečim drugim u životu, nešto početi proučavati. Ali to stalno nekako odgađate. To je zato što birate na svjesnom ili nesvjesnom nivou. Birate to ne napraviti zato što vam se to čini da je ne napraviti ili manje bolno, ili ugodnije od alternative. I ne popravljajte emocije, ne popravljajte misli, iluzorno, samo ne radi. Pokušavati se sjetiti ideje kako izaći iz svoje vlastite tjeskobe, na primjer, prije nego što prvo popraviš vibraciju. A kako ćeš popraviti vibraciju? Tako što ćeš zaviriti u svoj sustav definicija i uvjerenja. U svoj ego koji, da ponavim, nije ni prijatelj, ni neprijatelj, nema nikakvu inteligenciju, nema svoju osobnost, nema slobodnu volju, to je samo mali kompjuterski program koji će pretvoriti informacije iz vaših osjetila bazirano na pravilima koje držite unutra u vibraciju.
I sve ostalo, percepcija, interpretacija, iskustvo života vaše, kroz emocije, misli, sjećanje, akciju i onda samim time kroz realnost koju ćete percipirati, kroz sjetiti, su samo posljedica te vibracije. Jedino mjesto na koje zapravo treba paziti je crna kutija definicije uvjerenja. Nije slučajno crna, zato što ne znate, stavili smo crnu boju, zato što nemamo pojma šta je unutra. Tu je hrpa različitih definicija uvjerenja. I mnogi od njih su korisni i služe vam pozitivno, na pozitivan način. Neki od njih vas sabotiraju. I njih treba pronaći i očistiti. Promjena vibracije, ili odnosno promjena definicije ili uvjerenja vodi u promjenu vibracije na istu ulaznu okolnost, odnosno na istu informaciju zasjetila. To vas vodi u drugu vibraciju, imat ćete drugu emociju, misli, sjećanja. Drugim riječima, ako želite promijeniti svoje iskustvo života, a onda posredno s time, kroz malo duži period, iskustvo možete promijeniti vrlo brzo, a realnost kroz neko vrijeme, jer ipak smo ipak ova naša realnost je malo je gusta, pa je treba malo vremena da se stvari materializiraju. Ali ako želite promijeniti svoje iskustvo života, a onda s vremenom i stvarne okolnosti, zapravo gledate samo u sustav definicija i uvjerenja. I onda mi obično kad dođemo do ove točke u predavanjima kažemo i sad ćemo objasniti nekoliko negativnih uvjerenja. A ovo se definicijama malo zabacimo sa strane, šta danas nećemo napraviti. Danas se bavimo samo definicijama. Ali krenimo mi ovako. Ja znam da ovo možda malo sve skupa zvuči nategnuto i neuvjerljivo, pa ćemo mi to ilustrirati. Jeste li spremni? Ok. Ovaj dijagram nam kaže sljedeće. Nemate nikakvu emociju, ni misao, ni sjećanje, ni akciju, ako za neku stvar prvo nemate definiciju. Ok. Ajmo to ilustrirati. Kakvu emociju imate, ili misao, ili sjećanje, ili tjelesnu senzaciju, i kakvu ste akciju imate, ste inspirirani poduzet, kad ja kažem hekla? Jer, ako ne znate što je hekla, pretpostavljam da ne znate, inače sam izabrao loš primjer, i ne mislim na ono moja baka hekla, nego to je baš jedan termin, jedan zemljopisni pojam. Kad kažem hekla, vi nemate nikakvu emociju oko toga, ali tako? Jel imate neko sjećanje? Jel imate neku misao? Jeste li možda inspirirani nešto poduzeti? Ne, jel tako? Ok, zašto? Zato što nemate definiciju za to. Nemate nikakvu definiciju za riječ hekla, samim time na ulaz iz osjetila, koji u ovom slučaju uho, kad ja kažem hekla, vi nemate ni misao, ni emociju, ni sjećanje. Ok. Sad ćemo dati definiciju. Znači, hekla vam je planina na Islandu. Je li sad imate neku, ne se nešto promijenilo, imate neku emociju oko toga, imate neku misao? Pretpostavit ću da sad jedan put imate, planina na Islandu, Island je hladan, nisam baš siguran da želim otići na heklu, ili možda baš ono, ja bih rado otputovao na Island, koliko dugo već, svačate, pojavi se misao, pojavi se emocija samo sa dodavanjem definicije. Znači, hekla je planina na Islandu i jednom imate neku emociju, dok to nisam rekao, nisam nikakvu emociju. Okay. Amo dalje. To ne samo da je planina na Islandu, to je zapravo vulkan. I to aktivni vulkan. Kakvu sad emociju imate oko hekle? Promijenjilo se, jel da? Više nije hladno. Vruće, aktivni vulkan. To vam je onaj koji je pred 10 godina zaustavio zračni promet. U cijeloj Europi je malo izbacio prašine iz sebe. Pazite koliko ovo moćno. Znači, od nikakve definicije, ja kažem hekla, nemate nikakvu definiciju, nikakvu emociju, nikakvo osjećanje, nikakvu misao, ništa, nemate nikakvu želju poduzeti akciju na time. Samo kažete, to je planina, i pojavi se. A onda kažete, to je vulkan i promijeni se. Pazite koliko je ovo moćno. Samo pred promjenom definicije se mijenja i emocija, i misao, čak i tjelesna senzacija. Možda se pojavi neka tjeskoba, imaju aktivni vulkan. Bilo bi bolje ne naći se tamo kad krene, i tako dalje.
Ali ajmo dati još jedan možda simpatičniji primjer. Evo ovako, sad ćemo staviti na ekran jednu sliku i onda ćemo vidjeti kakvu vam tu izaziva emociju. Evo jedna simpatična sličica koja za sada nema nikakav naslov i ajmo dati naslov. A naslov je Jelen prelazi preko ceste. Kakva vam se emocija javlja kad gledate u sliku? Jelen prelazi preko ceste. Joj, simpatično, kakva divna životinja. Ali jednako tako ima tu i malo tjeskobe. Joj, Jelen, ajde pomakni se sa ceste, mogu bi natrčati auto, mogu biti... Imate li možda i neka sjećanja, ste se možda sjetili nekog svog ljubimca iz djetinjstva, možda ste imali psa, svačate, ova slika vas povlači prema prirodi, prema tome kako bi mi trebali kao ljudi štititi životinje i općenito vjerojatno izaziva neke tople emocije. Ok, ajmo sad malo se resetirat. I sad ćemo vratiti tu sliku, ali ćemo joj dati drugi naslov. Cesta prelazi preko šume. Kakvu sada emociju imate preko ove, oko ove situacije? Ne tako dobro, je li tako? Sad je to odjednom, viš ti, uf, ljudi su sagradili cestu, upropastili smo prirodu, ova životinja je sad u opasnosti. Mi smo zapravo kroz njen dnevni boravak potegli bahato i arogantno cestu i sad... Potpuno se mijenja emocija. Slika je ista. Znači, na ovu sliku. Ako kažete, Jelen prolazi preko ceste, kaže, joj, Jelen, Bambi, sjećam se, moja omiljena školska knjiga, tralalalala. Ako kažemo, cesta prolazi preko šume, odmah su ljudi kreteni, zato što upropaštavamo prirodu, ugrožavamo životinje. Vidite koliko je to moćno. To je jedna te ista stvar. Znači, to vam je snaga redefiniranja realnosti kroz definiciju. I promjena je trenutna, ali, kako sam u početku spomenuo, ona se vrlo često, možda ne u ovim trivialnim primjerima, oko Hekle na kunika nećete otići, oko Jelena, to je bila simpatična ilustracija, ali nema to nekog direktnog utjecaja na vaš život. Ali šta ako doista zamijenimo vašu definiciju za to šta je posao, šta je ljubav, šta je obitelj, šta je sram i krivnja. Zamislite da možete redefinirati tako nešto i da promjena bude trenutna, kao što je Hekla od ništa postala hladna planina na Islandu, postala vruće, opasno vulkan. Ili šta je sličica Jelena koji prolazi cestu, prvo bilo divno Jelena i onda na rampu ljudi su grozni, propaštavaju stanište životinjama. Promjena je trenutna. Ali ako promijenite recimo definiciju posla i odjednom na pozitivan način počnete gledati svoj posao, treba će vremena da se to ispropagira. Da otopljena tjeskoba koju osjećate svako jutro kad se dižete ujutro iz kreveta i morate i otići na posao, ako idete na posao, a ne samo se spajate s kompjuterom, trebat će vremena da se ona ispropagira. Iako je promjena trenutna. Pazite, da imate recimo često pitanje, ljudi me pitaju, ne znam, ja sjednem u meditaciju, ali ja ne mogu meditirati, čim sjednem, joj, mene sve počne svrbiti i tako dalje, i to je strašno iritantno. Okay. Nemoj to gledat kao iritantno. Reci, o, pojavio mi se svrab, to je super, zato što ako ja sjednem u meditaciju i nemam nikakvu tjelesnu senzaciju, počne ludovat. To jako dobro znate i počnu dolaziti misli, onda vidite misli, morate prepoznavati, otklanjati, ima tu posla, iako izvane izgleda kao da ne radite ništa, kao da imate zatvorene oči i dosađujete se, iznutra je bujica. E, ali onda ja kažem, gle, iskoristi taj svrab. Znači, sad konačno imaš nešto na što se možeš fokusirati, a što nije baš tako suptilno kao recimo brojanje daha ili promatranje želuca kako se diže i spušta, nego imaš jednu tjelesnu senzaciju koja je vrlo konkretna, koju možeš promotriti onako neutralno i ako joj se ne opireš, onda će se ona početi otapati. I sad na jedan put imaš animaciju. I kad se pojavi svrab,
tvoja reakcija više nije ono, zašto sad me sve svrbi, ja mrzim meditirati. Inače, tokom dana, kad se ja hodam po kući, ja mene nikad ništa ne svrbi. Jer čim sjedem u meditaciju, pa će svrbiti, ta meditacija nije za mene, bla, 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 bla. Umjesto toga kažeš, odlično, odlično, sad mogu promatrati tu finu senzaciju dok ona ne ode i to će me malo zabaviti i pomoće mi zapravo da očistim svoje misli, zato što barem sad znam iz koje strane misli dolaze i odakle ih mogu očekiti i tako dalje, i tako dalje. I onda ti to odjednom počne pomagati. Svaćate? Ili evo još samo jedan primjer i onda ćemo krenuti od početka. Ovo je jedna bitna definicija koju ćemo se vratiti kasnije, ali sad ćemo ovako dati, malo ćemo dati preko reda. Oprost. Dakle, ljudi imaju problema sa oprostom. Neko vam nešto napravi i šta vi njemu zamjerite, jer to nije nešto što ste vi htjeli ili nije nešto što ste očekivali. I onda se vi naljutite i onda taj vaš odnos, naravno, zapadne u ozbiljnu krizu i onda vam neko kaže, pa dobro, mislim, oprosti mu, šta sad, mislim, to ti je brat, prijatelj, mama, tata. Je, ja to ne mogu oprostiti. Zašto? Zato što imaš definiciju i uvjerenje o oprostu koja kaže, ako ja sad dopustim da ovo prođe, to će se samo ponoviti, a ovo je mene povrijedilo, a ja ne želim biti povrijeđen ponovno i tako dalje. I to su sve neke projekcije, neke budućnosti. U svakom slučaju, tvoja definicija oprosta trenutno je takva da ti smatraš da je povoljno za tebe ne uprostiti. Jer tvoj motivacijski mehanizam kaže, manje je bolno ne oprostiti, na taj način se zaštititi od budućih sličnih trauma, što nije uopće točno, ako malo bolje razmišljaš, nego oprostiti i onda se izložiti, ranjivo se izložiti mogućnosti da te ta ista osoba ponovno nekako na sličan način dovede u neugodnu situaciju, odnosno povrijedi. Ok, i zato ljudi imaju problema sa oprostom, jer smatraju da kad oproste, nešto su izgubili. Nisu drugu osobu naučili lekciju. Iako zapravo jedini kojeg truješ si ti sam. Mislim, ti se nerviraš, ta se osoba vjerojatno ne nervira oko toga, nego kaže, ok, ona se naljutio, ne javlja se, šta ga briga. Okay. Ajmo promijeni definiciju oprosta. Oprost je prestanak nade u bolju prošlost. Pa šta nije? Nešto se dogodilo u prošlosti. I ti sad se kiseliš. I kako bi rekao Buda, ti piješ otrov i čekaš da on umre. Jer šta, jer se nadaš da će se ta prošlost nekako mirakulozno promijeniti? Mislim, neće. Niko ne kaže, ako te ta osoba jako povrijedila, nastavi se s njom družiti, to ćeš procijeniti. Ali držat u sebi gorčinu nema nikakvog smisla. To samo tebe truje. Prestani se nadati u bolju prošlost. Jel ti sad lakše oprostiti? Svaćate koliko je to bitno i koliko je to moćno. I ako je ovo jedina poanta koju ćete izvući iz cijelog ovog seminara, masterklasa, vrijedilo je. Jednostavno, ako vas je ovo sad pogodilo i ako sad vi kažete stvarno, pa ja ljudima ne želim oprostiti, jer šta, nadam se u bolju prošlost, mislim, ali to je glupo. Samo zaustavite ovaj masterclass, teče, i dopustite da da vam isplivaju kome ste sve trebali ili još uvijek možete, to je još najvažnije od svega, oprostiti i na taj način otpustiti tu težinu koju ste sami sebi nabacili. Da, niko drugi vas nije natjerao da ne oprostite. I samo pustite da to malo ispliva i onda poduzmite adekvatne akcije. I onda nastavite sa ovim tečajem i nek stvari malo sjednu. Naravno, ona kutija definicija i uvjerenja sadržava, osim definicija i uvjerenja, o njima smo dosta pričali i dosta ćemo pričati. I to je, znate šta je to. To je ono, nisam dovoljno dobar, nisam dovoljno vrijedan, ne znam, poštovanja, ljubavi, novca, sreće, ili u ovoj zemlji se ne može uspjeti na pošten način, a ja ne želim biti nepošten, te samim time ja imam izgovor za biti neuspješan, ili za sreću se treba izboriti, iako je sreća naše prirodno stanje i tako dalje. Ali, znate šta, uvjerenjima ćemo neki drugi put. Već ovo što ćemo danas u ovom masterklasu raditi je više nego dovoljno. Pričamo kolekciju svih definicija
koje vrijedi razmotriti. Jer, pazite ovo, cijeli ovaj paket, da vratim dijagram, cijeli paket emocija, misli, sjećanja, akcije, na kraju krajeva realnosti, ali i tjelesnih senzacija, ovisi samo i isključivo o definicijama i uvjerenjima. Jer one iz informacije koje primate iz osjetila kreiraju vibraciju koja vam onda da kompletno iskustvo života. Drugim riječima, ako želite promijeniti kvalitetu svog života, iskustvo svog života, a onda s vremenom i okolnosti koje s time idu, doista objektivne okolnosti, odnosno želite preseliti u paralelnu realnost koja već reflektira okolnosti koje su konzistentne sa vibracijom, odnosno promjenama u sustavu definicija uvjerenja koje ste već napravili, samo treba gledati definiciju uvjerenja. Ili da pojednostavnimo, u oblikovanju vaše realnosti postoji samo jedan gumb. I taj gumb su definicije i uvjerenja. I jednako kao radijski aparat, znate, okrećete onaj gumb za promjenu frekvencije i mijenja se glazba. Hvatate druge radijske stanice, mijenja se glazba. To ne znači da ona glazba koju ste slušali do pred 5 minuta više ne postoji. Kako postoji? Samo na drugoj frekvenciji. Kad se maknete na drugu frekvenciju, kad promijenite sustav definicije uvjerenja, iste okolnosti proizvode drugu vibraciju i samim time imate drugu emociju, drugu misao, druge kvalitete misli, vaš um je samo prijemnik, vi niste mislila svojih misli, druga sjećanja će se povlačiti, imat ćete druge tjelesne senzacije, poduzet ćete konstruktivnije akcije, inspirirane akcije, imat ćete drugačiju percepciju, interpretaciju, iskustvo života, kreat ćete drugačiju realnost i sve se posloži. Jedino mjesto na koje treba gledat i na koje treba ugađat svoju realnost je gumb, definicija i uvjerenja. Ali pazite ovo, um će vas prevarit. Um nije tu da vam pomogne, ni da vas zezne. Um je tu da vam da kompletno iskustvo odabrane vibracije. Odabrane vibracije. Vibraciju birate kroz vlastiti sustav definicije uvjerenja. I naravno to se može koristiti u oba smjera. Ako ste vidjeli neku situaciju i ona vam prouzroči emociju koju ne želite, pogledajte unutar sebe koja je to definicija ili uvjerenje za koje se držite, koja čini da tu situaciju dobijete vibraciju koja proizvodi emociju koja vam se ne sviđa. Ali um će vas tu prevariti jer um je samo glupi prijamnik. Šta god da se desi. Znači, vi ćete percipirati, vi ćete nešto vidjeti, nešto ćete čuti, nešto ćete namirisati, okusiti, tako, šta god da se desi. Iz vaše subjektivne perspektive pojavit će se primjerena emocija. E sad pazite ovo. Netko će vam nešto reći i vi ćete se uvrijediti i naljutiti. Druga neka osoba, ili vi sa drugim sustavom uvjerenja, ajmo reći, neka druga osoba, na istu tu rečenicu ne bi trepnula. Neka treća osoba bi na istu tu rečenicu se zahvalila. Ali vas je to pogodilo i pojavi se emocija ljutnje i vama se čini, ali to je samo iluzija, vama se čini da je to primjerena emocija, tako bi se trebalo osjećati, ali mislim, to je samo refleksija vašeg sustava definicije uvjerenja. I onda se pojavljuje prava čarolija. Misli će to izracionalizirat. Pa će reći, naravno da sam ljut. Kad? I sad će krenut razlozi. Razlozi su misli koje samo služe da vam opravdaju tu emociju. Ali ona je posljedica vašeg sustava definicije uvjerenja. Nema ništa objektivno u njoj. Ista situacija, pet ljudi je gleda i imaju pet različitih emocija i misli i povlače različita sjećanja i poduzimaju različite akcije i imaju drugačiju interpretaciju i percepciju i iskustvo te konkretne situacije. Ja? Također, znači prvo će se pojaviti primjerena emocija, pa će se pojaviti misli koje racionaliziraju tu emociju pa ćete se osjećati kao da ste u pravu. Onda će se pojaviti konzistentne tjelesne senzacije i sjećanja i akcije i sve u svemu. Ti ćeš se osjećati kao da nema nijednog drugog razumnog načina da se ta situacija protumači, ali to jednostavno nije točno. To je samo tvoje kompletno subjektivno iskustvo te vibracije, ne objektivne realnosti.
ti imaš potpunu kontrolu nad svojim iskustvom života, nad svojom percepcijom, interpretacijom života kroz sustav definicija uvjerenja. Biraš vibraciju. Ne biraš ni emociju, ni misao, ni tjelesnu senzaciju, ni sjećanje koje će doći, ni akciju. Svaćate, kad ste u strahu, ne možete natjerati tijelo da se osjeća nekako drugačije. Nego ćete imati onaj adrenalinski. Ne možete se osjećati ljuti, a imati kreativne misli. Jer misli dolaze, znači kreativne misli dolaze sa viših razina svijesti, jer um je samo prijamnik. A ako želite imati kreativnije misli, morate biti u boljoj vibraciji. To vam je najlakše znati tako što ćete bolje osjećati. A to nema smisla nametnut. Ne možete, ali je kratkog daha. Da zatvorite oči i natjerate se da se osjećate srećno. Možete koristiti maštu, znači misao. Maštu, zamisliti nešto što vam se jako sviđa, pa onda to kad prođe vaš sustav definicije uvjerenja će proizvesti bolju vibraciju. Ali opet, kad otvorite oči, sve će biti isto i to je samo privremeno. Prava stvar je kad promijenite svoju definiciju uvjerenja. Ali ovo je bitno. Imate potpunu kontrolu. Ali indirektno. Znači, nemate direktnu kontrolu ni nad mislima, ni nad emocijama, ni nad sjećanjima, ni nad tjelesnim senzacijama, ni nad svojim akcijama čak. Ali imate indirektnu. Jer ako promijenite sustav definicije uvjerenja, sve ovo se posloži samo. I zato vam se ova crna kutija, definicija uvjerenja, često zove nacrt realnosti. Ona konvertira informacije iz osjetila u iskustvo života i vi nikad nemate iskustvo objektivne realnosti, nego samo vaše percepcije realnosti. Ili kako je to jedan neuroznanstvenik rekao, mi nikad ne percipiramo realnost direktno, mi imamo samo percepciju našeg živčanog sustava. Znaćete? Vi ne znate šta se nalazi na stolu, vi samo znate sliku, odnosno fotone koji su se reflektirali sa tog mjesta gdje je stol, koji onda ulaze u vaše oko, koji onda pretvara to svjetlo elektromagnetske impulse, koji onda kao osjetilo idu u mozak, koji to interpretira kroz sustav definicije uvjerenja i onda to što vidite na stolu vas recimo naljuti, jer tamo vidite na stolu neko stavio prljave čarape i vas to izbezumi. Znači, okay, ako ne želite da vas ta situacija izbezumi, potražite definiciju ili uvjerenje koje je povezano s time i to je to. Ne morate sabijati tu ljutnju u sebe i reći, dobro, ja sad neću poluditi, ja ću sad biti sretan. Samo primijeti kako je to nebitno. I kako se to može adresirati na neki način kroz svoje definicije uvjerenja i primjerene akcije, jer ako kažete, to su vjerojatno ostavila djeca, pa gle, oni ne razumiju. Onda ćete im to ići objasniti, što je puno bolje nego da se na njih izderete. Okay. I onda jednom kada shvatite da vaša percepcija, interpretacija i vaše iskustvo života ovisi isključivo o vašem sustavu definicija i uvjerenja, a ne o objektivnim okolnostima, i da ste vi zapravo nemoćni poduzeti akciju koja nije konzistentna sa vašom vibracijom, uvijek poduzimate akciju koja je konzistentna sa vašom vibracijom, i da svi ljudi imaju različit sustav definicije uvjerenja, zato nas i ima toliko, da bi svemir kroz perspektivu jednog te istog planeta, ali kroz 8 milijardi različitih perspektiva, dobio 8 milijardi različitih iskustava. Znači, e kad shvatite zapravo da su te perspektive i percepcije i iskustva života osobne, to vas vodi u empatiju i razumijevanje. Jer to što se neki ljudi prema vama ponašaju na način kakav vi ne preferirate, gledajte, to je samo stvar njihovih definicija uvjerenja. Možete im pomoći da ih osvijeste, možete s njima malo popričati, možete im objasniti da vam njihova akcije poduzimaju, vama rade neku vrst patnje, možete sami potražiti šta vam, ali shvaćate, to je najkonstruktivnije, potražiti unutar sebe definiciju uvjerenja koja ti čini da tu situaciju percipiraš na određeni način. E, ali ono što je bitno, svi samo postupaju iz vlastitih definicija uvjerenja i ako neko postupa
Ako je neko loš šef, ako je neko zajedljiv, ako neko radi neke stvari koje se vama ne sviđaju, to je samo zato što on u sebi ili ona drži sustav definicije uvjerenja koji mu se zapravo ne rezonira s njegovim pravim ja. Jer ako je on ljut, vaš šef je ljut i onda se izdere na vas, da li vi stvarno mislite da je njemu ljutnja preferirana emocija? Ja sam siguran da nije. Ali on ima neku definiciju ili neko uvjerenje da su, na primjer, uvjerenje, imate Staljinovu legendarnu, da su ljudi kao šaraf. Što ih bolje stisne, što bolje drže. Ako se on drži za takvu definiciju, onda će biti užasan prema svojim zaposlenicima. Ali to je kontraproduktivno. I sad, ako želite promijeniti tu percepciju, možete prvo pristupiti toj situaciji sa empatijom i razumijevanjem sa svoje strane. To je preduvjet da se bilo što promijeni. Onda, već onda vas neće ta situacija pogađati. Čim vas ne pogađa, oslobodili ste se patnje, jer on zapravo pati. Imate empatiju, imate razumijevanje. I onda ćete biti inspirirani i imat ćete kreativne ideje kako da mu objasnite da to zapravo nije nikome na korist. Ja. Ili kako kaže Bertrand Russell, nikad ne bih umro za svoja uvjerenja jer možda sam u krivu. Svaćate, vaša definicija, vaše uvjerenja su osobne, baš kao i svačije druge, i oni obojaju naše iskustvo života i nemojte vjerovati svemu šta mislite, nemojte vjerovati svemu šta osjećate, to pogotovo, jer vi niste ti koji birate svoje misli. Ko bira tvoje misli? Teško pitanje. Možete se vratiti na Teslu i onda reći moj um je samo prijamnik. I on dobiva informacije, odnosno misli se pojavljuju kao refleksija naše vibracije koja je posljedica definicija i uvjerenja. Jer gledajte sad, vi sad stanete na 5 sekundi. Ja vam kažem samo očistite misli, nemojte misliti na šta. I to je dosta teško. Odmah se pojavi neka misao, u roku od nekoliko sekundi. I možda ta misao kaže ono, koliko je sad sati? Trebao bih nešto pojesti. Jeste li vi doista izabrali tu misao? Jeste li vi imali ispred sebe lepezu misli koje možete izabrati i onda ste rekli, izabrat ću ovu koja je vezana za to da sam možda sad malo gladan? One se samo pojavljuju. I kreativne misli imate kad ste u visokoj vibraciji, nekreativne misli, emocije, ljutnje, frustracije, tako dalje, imate kad ste u nižim vibracijama. I vi niste taj koji birate svoje misli, ni svoje osjećaje, ni svoje tjelesne senzacije, ni svoje akcije. One proizlaze iz vašeg sustava definicija i uvjerenja kojeg možete reprogramirati. I sad vi kažete, čekaj malo, čekaj, samo malo. Ti kažeš da moje akcije, ja ne utječem na njih direktno. Gdje je tu slobodna volja? Odlično pitanje. Slobodna volja doista postoji. I ti si potpuno slobodan izabrat vibraciju. I možeš izabrat vibraciju, ali ne možeš izabrat akciju. Akcija je samo poticaj. Gledajte na primjer. Recimo da ste vegan. I sad vi ste rekli mužu da na povratku s posla skupi neko biljno mlijeko. I on prođe preko dućana i donese vam sojino mlijeko. A vi više volite bademovo mlijeko. E sad, možete izabrati vibraciju iz koje ćete postupiti, ali ne možete izabrati akciju. Akcija će biti posljedica vibracije. I možete reći ovako. Ok, donio je bademovo, odnosno donio je sojino, a svi znaju da mi već godinama za doručkom pijemo bademovo. I ja ću sad poludit. Zato što on ne gleda me, ne sluša me, ne percipira. Njemu je to sve isto. On uopće ne brine o svom zdravlju. I onda iz te vibracije ljutnje ićete ili zakopati u sebi tu frustraciju koja će kasnije se odrebati od nekog drugog. Ili ćete odmah planut na svog muža. Šta si to uzeo? Pa šta ne znaš da mi pijemo bademo? Pa svako jutro ti je na stolu. Pa kako ne primjećuješ? Pa ti mene uopće, ja tebe uopće ne zanimam. I sad odmah to krene i u drugu, odmah to bračna kriza i to. Ako ste izabrali vibraciju ljutnje, ona vodi u to, u tu katastrofu. A možete jednostavno reći ovako. Ha, gle, ja sam mu rekla da donesem mlijeko. On je doista donio mlijeko. Sjetio se. Odlično. I donio je biljno mlijeko.
a nije baš najbolje, nema veze, sad ću mu ja reći, ono je super, baš lijepo što si se sjetio i to mi je dokaz da ti brineš i o meni i o obitelji, o našem zdravlju, jer ipak si primijetio da mi pijemo neko biljno mlijeko. Ajdemo sad sljedeći put, ovo nije toliko dobro, ali nema veze, ja ću ga upotrijebiti za kolače, ali daj sljedeći put neko drugo i tako ćete postići puno veću šansu da se to doista sljedeći put i dogodi. Jer ako se samo izderete, on će to samo zakopati. Sljedeći put kad mu kažete da nesi mlijeko, će reći, znaš šta, rađe ne bi. Ako ponovno nešto zeznem, izvadit ćeš mi oko. Birate vibraciju. Birate vibraciju, ne birate akciju. Akcija će proizvesti iz vibracije. I ako želite da taj sustav bude automatski, da ne morate toliko o njemu briniti, prvi put kad planete na situaciju da nije krivo mlijeko, pogledajte u svoj sustav definicija i uvjerenja šta stvarno stoji iza toga i onda ne morate se više briniti toga, jer pazite ovo, ta vibracija stvara jeku. Svaćate, nešto vidiš, čuješ, umirišeš, osjetila i tako dalje, napravit će vibraciju, stvorit će kompletno iskustvo života koje će te uvjeriti da si u pravu. Imat ćeš i konzistentne emocije i misli koje će to racionalizirati i sjetit ćeš se svih tih sličnih situacija koje su povezane s tim vibracijom i bla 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 bla. I onda ćeš poduzeti akciju koja će kreirati realnost koja je konzistentna s time koju će percipirati, osjetiti. Drugim riječima, ako si u strahu, svijet percipiraš kao užasno opasno mjesto i kreiraš okolnosti, aktivno kreiraš okolnosti koje će te u tome podržati. Uvjerenju da je svijet opasno mjesto. Ako kažeš svijet je pun ljubavi i razumijevanja, kreirat ćeš i okolnosti, a naravno i emocije i misli, sjećanja i akciju koje su konzistentne s time. Tako da birajte pažljivo. Jer vaše iskustvo života, odnosno vaš ego, vaš sustav definicije uvjerenja, vaš gumb na prijamniku za ugađanje iskustva života, nije to ni da te pomogni, ni da te usosi, nego samo da ti da puno bezuvjetno iskustvo tvog sustava definicija i uvjerenja. I šta god da izabereš, bit će samo ispunjavajuće proročanstvo. Svaćate, manifestira se vaša vibracija. Ne manifestiraju se ono što biste vi htjeli. Ljudi često dođu tu i na manifestiranje obilja, onda to kao neki zakon privlačenja. Ja želim manifestirati puno para. Kako ćemo do toga doći? Tako što budeš u vibraciji gdje ti je svejedno je li imaš puno para. Jer ako si u vibraciji, ja želim imati puno para, to je želja, koliko god da para imao, nikad ti neće biti dosta. Jer odbijanje čak i pozitivnog iskustva je negativno iskustvo. Ako si nesretan zato što nemaš dovoljno para, onda si nesretan. A ako si sretan premda jer imaš dovoljno, onda si sretan i nebitno je koliko imaš para. Svaćate? Na drugim riječima, ne privlačiš ono što želiš, nego ono što jesi. Prihvatiš negativno iskustvo i to postane pozitivno. Prihvatiš negativne okolnosti i to postane pozitivno iskustvo. Želiš neke pozitivne okolnosti, to postane negativno iskustvo. I to vam je cijela mudrost. I sve se svede na to da ako želite biti sretniji, kreativniji, ispunjeniji, ako želite imati kvalitetniju iskustvo i percepciju života i realnost, okolnosti koje će se manifestirati po putu i da vam život bude i uzbudljiv i zanimljiv, samo treba paziti na svoju vibraciju koju programirate kroz definicije i uvjerenja. Okolnosti su projekcija naših definicija i uvjerenja. Mi mislimo da je na neki način naša percepcija života objektivna i da ono što mi vidimo je zapravo objektivno i naše emocije su objektivna, ali nije. Zapravo naša percepcija života je više nalik ovome. Mi projiciramo prema van zapravo naš sustav definicija i uvjerenja. Možete reći ono što već jesmo, ali to je zapravo naš sustav definicija i uvjerenja. I ako želite imati kvalitetniju projekciju svoje svijesti,
promijenite sustav definicija i uvjerenja. I to vam je sva mudrost i sad ćemo bez ikakvog daljnjeg filozofiranja se baciti u vatru i vidjeti koje su to definicije koje vrijedi reprogramirati kako bismo imali kvalitetniju projekciju naše svijesti koju mi pa kolokvijalno zovemo realnost.
I sada je konačno vrijeme da se predoziramo definicijama. Dobra vijest je da je s definicijama na neki način lakše raditi nego sa uvjerenjima. Zato što definicije su apstraktne i više manje su univerzalne. Mi ćemo vam dati prijedloge definicija, pazite, ovo je dosta bitno. Znači, nema baš definicije za stvari o kojima ćemo pričati, koje će univerzalno vrijediti za sve. Dat ćemo vam definicije koje rezoniraju s nama i koje vam mogu pomoći da se otisnete na put traženja bolje definicije ako s ovom koju ćemo mi predložiti niste posve zadovoljni ili ako ona ne bude s vama rezonirala. Ali svejedno, definicije su apstraktne i nisu toliko osobne i onda ego ima manji otpor prema njima. Sa uvjerenjima je teže. To ste vjerojatno vidjeli 100 puta, pogotovo ako ste gledali satsange. Vi kažete, ti se držiš za uvjerenje da nisi dovoljno dobar. Nije istina. Ne. Tipično poricanje. Ili kažeš, ono, zašto si ljut? Nisam ja ljut, nego ova situacija je užasna. Pa da, mislim, ljut si. A zašto ti se čini da je situacija užasna? Jer se držiš za neku definiciju ili za neko uvjerenje koje proizvodi vibraciju koje će tvoje tijelo interpretirati kao emociju ljutnje i proizvešće misli koje će te uvjeriti da si sa pravom ljut i tako dalje i tako dalje. O tome smo sad već pričali, tako da nećemo se na to vraćati. Znači, kad radite sa uvjerenjima, prvo što će ego napraviti je poricanje, nakon toga će se pojaviti strah, ali ostavit ćemo to za neki drugi put. Sa definicijama je puno manje. To je dobra stvar. Tako da evo, ajmo se mi krenuti sa predoziranjem, definicijama. Svakako preporučujem da idete jednu po jednu, da zapišete u radnu bilježnicu ono što je s vama zarezoniralo, da zaokružite ono što možda se poželite kasnije vratiti. I ništa, ako vas nešto baš jako potrese, najbolje je bilo zaustaviti video i pričekat dan, dva, tri, dak se turbulencije u tijelu, vidjet ćete, to je vrlo zabavan proces, dok se malo ne sjednu i onda nastaviti dalje. Pa evo, počnemo recimo sa definicijom obilja. Ova naša cijela tema se zove manifestiranje obilja. I onda ljudi tu dođu jer privuče ih taj koncept i onda pitaš, dobro, šta je za tebe obilje? I najčešće prvi odgovor je, ne znam, puno para. To je zapravo vrlo limitirajuća definicija. Možda na prvi pogled ne izgleda tako, ali zapravo je jako, jako limitirajuća. Zato što novac je samo jedan od mogućih oblika obilja. Ajmo staviti definiciju ovako. Definicija obilja. Obilje je sposobnost da napraviš ono što trebaš napraviti kad to trebaš napraviti. Pazite. Sposobnost da napraviš ono što trebaš, ne želiš. Trebaš napraviti onda kad to trebaš napraviti. Jer vidite u ovoj definiciji novac. Dakle, da, novac je svakako na našem planetu i u našoj civilizaciji jedan od oblika obilja. Ali jednako tako je i poklon. Tako primiti poklon je također jedan od mogućnosti, mislim, obilja. Razmjena, trgovina. Ja tebi ti meni. Kad ti neko napravi uslugu, kreativnost i mašta su u obliku obilja. Šta ne? Ako imate kreativnu ideju, to je isto oblik obilja. Sinkroniciteti su oblik obilja. Komunikacija s drugim ljudima, općenito odnosi s drugim ljudima, sve su to moguće oblici obilja. I reći da je, ono, ja želim samo novac je zapravo jako limitirajuće. Ti želiš neku kombinaciju ovoga i vjerojatno će novac biti unutra uključen. Ali jednako je važno pronaći partnera za svoj poslovni poduhvat, na primjer, ako već ćemo ići u tom smjeru, ili ako želite ljubav, pronaći partnera. I sve su to oblici obilja koji će doći u određenim omjerima. Ponekad će trebati 20% novca, 60% komunikacije, 10% sinhroniciteta i ostatak neki poklon koji ćete dobiti. Ili skroz drugačiji omjer. Ne možeš znati unaprijed, ali ako ti kažeš obilje je imati puno para, zapravo si se zakočio, odnosno zatvorio si vrata za sve ove ostale oblike obilja koji su itekako valjani, a koji ti mogu u životu unijeti obilje. I sad pa još pazite samo u stvar. Znači, to je sposobnost da napraviš ono što trebaš napraviti. K
kada to trebaš napraviti. To vam se vezuje na formulu za manifestiranje koje se vjerojatno sjećate, koja već u prvom koraku kaže: u svakom trenu od svih stvari nad kojima možeš poduzeti neku akciju, taj čas, poduzmi onu koja ti potiče najveće veselje, radoznalost, interes, uzbuđenje, radi to najbolje što možeš bez očekivanja itd. Znači, ono što trebaš napraviti je ono što dolazi iznutra, ono što te potiče veselje, radoznalost, i to je ono što trebaš napraviti. E, ako si sad u stanju napraviti prvi korak, ne projicirati u budućnosti, ja želim jedan dan imati multinacionalnu korporaciju, ili ja želim jedan dan imati jahtu, i ja želim jedan dan živjeti na moru, sve je to fantastično. Ali šta sad osjećaš da trebaš napraviti? Ako možeš napraviti prvi korak, bez obzira koji je tvoj vizija krajnjeg cilja ili budućnosti, ne bi trebao imati nikakvu, u skladu sa korakom 3, bez ikakvih očekivanja, ali to je opet neka druga tema, onda imaš obilje ako možeš poduzeti prvi korak. Ok? To je definicija obilja. I ova je bitna, doista je bitna, da se otkočite i da se malo odvojite od tog opće euforije trčanja za novcem, jer ako iskreno pogledate sve uspjehe koji ste do sad postigli u životu, napravili ste u suradnji s drugim ljudima. Koristeći i poklone, i razmjenu, i komunikaciju, i sinkronicitete, i svašta nešto što je puno više od samog novca, vjerojatno i neki novac bio uključen, ali definitivno nije jedina stvar. Druga zanimljiva stvar koju smo već poentirali u onom uvodu je da ponekad sama promjena jedne riječi može predstavljati određenu promjenu definicije. Naprimjer, molim vas da od sada pa nadalje, sugerirao bih, zamijenite svako pojavljivanje riječi problem sa izazov. Problem je nešto s čime ti se ne da baviti. Ja imam problem sa svojim šefom. Problem, to je teško rješivo. Ako kažete ja imam izazov sa svojim šefom, jer on me ne razumije, što god već, izazov je nešto zanimljivo, oko čega bi se valjalo poigrati, a problem ti se ne da. Samo zamijeniš riječ. I to vam je zgodno, pobjeći će vam, da se razumijemo, ali zgodno vam je instruirati ljude oko sebe. Kad kažete ono, muža, ženu, prijatelje, kolege i to, svaki put kad neko kaže problem, kažete izazov. Ali jednako tako i kad vi kažete imam problem sa ovim tu izvještajem, nekad svi kažu nije problem, nego izazov. I odmah postane nekako lakše. Šta nije? Vidite koliko je to moćno i kako su zapravo riječi čarolija, spelling, bacanje čari. Također, svaki moram zamijeni sa biram. Ljudi kažu, ja moram ići na posao, najrađe ne bi. Mrzim ići na posao, ali moram. Ne moraš. Biraš. Zašto? Zato što imaš motivacijski mehanizam koji kaže da uvijek biraš, svjesno ili nesvjesno, ono što ti se čini ili ugodnije ili manje neugodno od alternative. I sad ti provučeš kroz svoj sustav i znači, ok, ja mogu otići na posao i ne moram ići na posao. I svako jutro napraviš, svjestan ili nesvjestan, izbor otići na posao. Koji naravno, ako ti se sviđa, to je super, ali ako ti se ne sviđa, ako te on ubiva, ti svejedno odlučuješ otići na posao. Zato što ti se ne otići na posao čini bolno. Jer ćeš dobiti naravno otkaz, a onda ti će tu biti pare. I onda je to neodgovorno prema mojoj obitelji. Doćemo i na pitanje odgovornosti kasnije. Ali samo kad kažeš biram ići na posao, odjednom ti padne veliki kamen sa srca. Probudiš se ujutro i prva misao će biti ono, ok, premalo sam spavao, zašto ja moram ići na posao, mrzim glupi posao. I onda kažeš, da li ja to biram? Jer alternativa je neugodnija, ali s obzirom da ja to biram, jedan dan mogu jednako tako izabrat, ne otići. A da bi do toga došlo, moram promijeniti neke okolnosti. Koje okolnosti moram promijeniti? To je vrlo zanimljivo pitanje, pogledaj svoj sustav definicije uvjerenja itd. itd. Opet, to je sad za neku drugu temu. Ali čim kažete biram, a ne moram, vratili ste svoju moć aktivnog kreatora
svoje realnosti. To je dosta, dosta bitno. Ok, također imate i, ljudi mi kažu, imam tendenciju. Kad se nađem u toj situaciji, ja imam tendenciju nešto napraviti. Ne, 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 nemaš ti tendenciju, ti biraš to napraviti. Bazirano na definicijama i uvjerenjima koje držiš unutar sebe. Ako ti se ne sviđa to što aktivno biraš napraviti, pogledaj koja su to definicije uvjerenja o kojih se držiš i onda na taj način redefiniraj svoju perspektivu i vrati svoju moć. Nemaš ti tendenciju, jer to zvuči kao ja sam na autopilotu. Svaki put kad vidim tu osobu, ja imam tendenciju otići u drugu sobu. Ne, ti biraš otići u drugu sobu, jer ti se ta osoba ne sviđa. Zašto? Šta je to na njoj? Šta te trigerira? Šta te pogađa? Šta te podsjeća na nešto unutar tebe s čime ti ne rezoniraš? I ako to osvijestiš, ta osoba je poslužila svojoj srsi, podsjetila te na nešto što nisi. Što je jednako važno kao nešto što jesi. Znači, redefiniraš to na pozitivan način. Također, ne mogu. Znači, biram ne napraviti. Ono, sad smo rekli, ja ne mogu dati otkaz. Možeš. Samo ti se čini u trenutnoj situaciji da je to bolno, odnosno to je više neugodno ili manje ugodno nego alternativa. Jednako tako, ne mogu izaći iz teške veze. Ne mogu ostaviti svog muža koji je užasan, ženu. Ne mogu tek tako reći mami da me pusti na miru, stalno mi se petlja u život. Možeš. E, samo ti se držiš za definiciju uvjerenje koja kaže ako ja to njoj kažem, onda će ona ovo, onda će ono, onda ćemo imati dramu, onda će mi biti ovo. Možda da, možda ne. Ali ti biraš, čim osvijestiš da to biraš napraviti i da tvoja mama nema izbora, ona tebi kvoca o tvom životu zato što misli da radi najbolje, bazirano na njenim definicijama i uvjerenjima. Svačate, ona to radi iz ljubavi. A to što vi ne dijelite iste definicije uvjerenja, to je skroz druga stvar. Nikad ne morate. Ali ako shvatiš da ona postupa u najboljoj namjeri iz svojih definicija i uvjerenja, iz svog straha da će biti povrijeđena, napuštena, da ćeš ti otići, tvoj život otići tri krasna i tako dalje, pojavi se empatija, pojavi se razumijevanje i onda si u puno boljoj situaciji adresirati to. I onda možeš malo popričati s mamom iz vibracije, razumijevanje, ljubavi i to ima šanse za uspjeh. Jer nema nikakve veze šta će ona napraviti. Ako ti pristupiš sa empatijom, ti ćeš otići u paralelnu verziju svijeta koji već postoji, gdje je tvoja mama više po tvom ukusu. Ja znam da ovo sad zvuči nevjerojatno, pa ne moramo se sad oko toga previše zadržavati, ali kompletna projekcija, tvoja projekcija života izlazi iz tebe. Ako ti situaciju prihvatiš sa razumijevanjem i sa empatijom, tvoja će se perspektiva promijeniti, tvoje će se iskustvo promijeniti i onda te u najbolju ruku, u najmanju ruku, neće biti briga šta ona kaže. Svaćate? I onda će se ona možda promijeniti, možda neće, veća je šansa da hoće nego da neće, ali ako se ne promijeni, nema veze. Ili ljudi mi kažu, recimo, ja se ne mogu tek tako ostaviti kave ili pušenja, jer to je navika. Ok, definicija sljedeća. Šta je navika? Prijedlog. Navika je ono što radiš, a bez da znaš da radiš. Čim osvijestiš da to radiš, to više nije navika nego izbor. Svađate? Znači, ti se ne možeš ostaviti pušenja, okay, jer to je navika. Nije. Znači, to je navika samo ako ti bez da uopće primijetiš vučeš jednu za drugom cigaretu iz kutije i nikad ti ne padne na pamet da to radiš. Zapravo, navika je ono ako se svako malo tu počeškaš, da toga nisi svjestan. A kad ti neko kaže zašto se ti svako malo tu češkaš, to više nije navika nego izbor. A ako ti osvijestiš da imaš naviku zapaliti cigaretu, sad kad si osvijestio, to više nije navika nego izbor. I biraš zapaliti cigaretu kad si pod stresom. Zašto? Zbog nekakvih definicija uvjerenja, vjerojatno si povezao cigaretu sa nekim vrstom opuštanja ili pauze ili nešto. Ali sad si u poziciji da to riješiš. I za početak to riješiš tako što svaki put kad izvadiš cigaretu, razmisliš. Ok?
i kažeš, ok, sad sam uzeo cigaretu, znači to nije navika, to je sad izbor, i sad ću je zapalit. I ako se želiš ostaviti pušenja, samo tu jednu nemoj zapaliti, samo tu jednu. Vrati natrag u kutiju i kaži, ok, sljedeći put kad, možda ću za 5 minuta zapaliti, kad mi dođe ponovno impuls navika, onda ću ponovno razmisliti i ponovno ću odlučiti. Jer ako kažete, znaš, neću više nikad zapaliti, ego se odmah pobuni. Ali ako kažete, evo samo ovu neću. Samo, baš me zanima, mogu li se izvući do ručka bez da i jednu zapalim. Ali to je sad izazov, to više nije problem. I onda to radi. Samo ću ovu preskočiti. Ko u Reiki molitva kaže, ono, svako jutro kažeš, samo danas ću biti dobar prema ljudima i neću se ljutiti i bit ću pun empatije i razumijenja. Sutra ću biti stari gad, ali samo danas ću biti dobar. I onda to kažeš svako jutro i na taj način zaobiđeš zapravo ego koji inače se odmah aktivira i kaže, šta ti misliš? A on proizlazi iz definicije uvjerenja koje, ako ih dopustiš da se materializiraju u obliku frustracije i ljutnje, nećeš nikad ulovit korijen odakle to izlazi. Okay. I sad vi kažete, dobro, ok, ja bi se htio ostaviti, ne znam, kave ili pušenja, pa je taj način možda nije loš, da ok, da osvijestim da to nije navika, nego da je to izbor, da, pokušat ću. Ok, šta znači pokušati? Evo vam jedan prijedlog za definicije. Naravno, vi uvijek možete naći neke svoje definicije, ali evo vam jedan prijedlog. Pokušati znači raditi pokušaje. Svaćate? To vam je kao onaj vic, ono, izlazim van skoro svaki vikend. Skoro sam izašao prošli, skoro sam izašao pretprošli, skoro sam izašao onaj prije. Znači, ne izlazim nikad, jel? Ali radim pokušaje. Pokušavati je raditi pokušaje. A evo vam još jedna definicija, ako možda više rezonira s vama. Pokušavati znači ostaviti otvorena stražnja vrata za neuspjeh. Jer nešto pokušati raditi je potpuno drugačije nego nešto napraviti. Jednako tako, pripremati se nešto napraviti je potpuno drugačije nego to napraviti. I naravno, ponekad ne možete pobjeći od nekih priprema, to je sve u redu, ali pazite da te pripreme za vašu akciju imaju nekakav rok trajanja, da to ne traje vječno, jer to ima tako krasnu tendenciju odklizit. Evo samo, ja ću početi raditi video predavanja, samo da naučim kako se radi sa kamerom, samo da nabavim bolji mikrofon, samo da, pa ću onda pokušati, pa ću napraviti još jednu snimku. Ne, znači, imaš najbolje šta imaš u ovom trenutku, a ako nemaš najbolje šta imaš, uzmi nešto drugo, uzmi mobitel, zvizni ga u glavu i onda to napravi. I ako to ispadne 80% dobro, objavi. A ako to ispadne 20% dobro, napravi ponovo, ali opet napravi, nemoj pokušavati. Čim kažeš, idem pokušati napraviti još jedan cut, ono, još jedan pokušaj, još jednu scenu, već si nekako je... Ne, nemoj pokušavati, samo napravi. Just do it, kao kaže reklamni slogan za Nike. Jer ako pokušavaš, radiš pokušaje, ne radiš ono što treba, radiš pokušaj, nemoj pokušavati. Samo napravi. I ako ne budeš zadovoljan, napravi ponovo. Ali čim budeš zadovoljan 80%, onda to objavi. I vidi kako će drugi na to reagirati. Možda će oni imati zamjerke koje tebi nisu pale na pamet. Možda će njima biti super to što si ti malo nešto sfušao. Jer kako kaže Jeff Walker, ja marketinški guru, kaže, otkad je krenulo sve ovo sa live videima i to, kaže, scrappy is new perfect, odnosno, neuredno je novo savršenstvo. Više niko ne očekuje, sad svi imamo neke live-ove koji idu preko Zooma, pa se to streama na YouTube, pa to ide sa kamere, ne možeš kontrolirati sve situacije u procesu, ne možeš znati hoće li dole sad proći neki kamion dok ti pričeš pa će ti malo smetati mikrofon, ne možeš znati hoće li ti neko upast u sobu, hoće li sad odjedan put početi kiša, a ti si krenuo snimat vani, samo ne možeš znati. Ok, napravi najbolje što možeš. I opusti se zato što to što je to malo neuredno, što će sad tu biti neki kat, što će mene sad na jedan puću odavde, skočiti odavde, skočiti tu zato što sam izbacio jedan komadić od 10 sekundi jer je neka mašina na gornjem katu počela drmati centrifugu, to nema nikakve veze. Ali nemoj raditi pokušaja.
samo napravi. Jer raditi pokušaje znači ostaviti otvorene stražnje za neuspjeh. Ja ti kažeš dobro, ima smisla, ali sumnjam da će to raditi. Baš mi je drago da ste to rekli. Šta je sumnja? Znači, šta je definicija sumnje? I onda na to ljudi često kažu, sumnja je kad je nešto možda, kad možda da, možda ne, ili to je nedostatak vjere, odnosno povjerenja. Nije to nedostatak, ono kao možda pola, pola. Sumnja je, jel pišete, potpuna vjera u neželjenu realnost ili ishod. Sumnja je potpuna 100% vjera da nešto neće ispast dobro. To nije možda. To je 100% neće. Evo vam primjer. Recimo da neko sad pita, hoćemo li se sutra naći na kavi ili, na primjer, hoće li ovaj video trajati 12 sati. Ja kažem, pa znaš šta, sumnjam. Ok, je li to da, ne ili možda? Hoće li ovaj video trajati 12 sati? Ja kažem, sumnjam. Je li to da, ne ili možda? To je ne. Je li tako? Hoćemo li se sutra naći na kavi? Pa sumnjam. To je ne. Ali to je siguran ne. To nije ono 50-50. Ako je 50-50, ono 50-50, onda ćeš upotrebiti neki drugi izraz. Jer, pazite ovo, uvijek 100% vjeruješ u nešto. Uvijek imaš potpunu vjeru. Znate, ljudi kažu, ja sam malo nesiguran, imam malo nedostatak samopouzdanja, što znači da ne vjerujem, odnosno sumnjam u svoje sposobnosti, odnosno ne vjerujem baš 100% u svoje sposobnosti, i onda kao to znači da vjerujem 40%. Ne. To znači da vjeruješ 0%. Znači, uvijek 100% vjeruješ u nešto. Možeš 100% vjerovati u to da možeš napraviti, možeš 100% vjerovati to da ne možeš napraviti. Kad kažeš sumnjam, zapravo kažeš ja 100% vjerujem da ne mogu. Drugim riječima, u što god da vjerujete, vjerujete 100%. Ne treba početi vjerovati. Ne treba razviti vjeru. Ovo to često čujem, da, moram naučiti vjerovati ljudima. Ne. Moraš samo zamijeniti uvjerenje koje kaže ljudima ne treba vjerovat, osim u možda par sitnih iznimaka, ono dvoje, troje najbližih, u uvjerenje ljudima treba vjerovat. Oprezno. Kako je rekao, ponudajte im 100% povjerenja i onda vidite hoće li ga oni opravdati ili ne. Ali ako im date malo, ono, znaš šta, aj ti probaj počet. To šefovi često rade. Ovaj projekt je jako bitan. I se, ne smijemo ga zeznit. Pa aj ti probaj malo počni, pa ćemo vidjeti kako to ide. Onda onaj tamo radi pokušaje. On pokušava, zapravo to ne radi kako treba. A te vrati na to, ja ti kažeš, pa joj, od početka sam sumljao da će to raditi. I onda pojača svoju vjeru da ljudi nisu baš najpouzdani. I to se sve zavrti u jedno veliko kolo, zato što, kako dijagram lijepo kaže, kreirat ćeš kroz svoju akciju realnost koju ćeš onda nahraniti natrag u svoja osjetila. Drugim riječima, učvrstit ćeš svoje uvjerenje, odnosno svoju vjeru u vlastito uvjerenje da ljudi, ona, sumnjam da im se može vjerovati, jer oni zapravo kad ti sumnjaš počnu raditi pokušaje itd. itd. Ako već morate u nešto sumnjati, ja imam prijedlog. Sumnjajte u sumnju. Znači, ti kažeš, sumnjam da ću ja to znat napraviti. Kako znaš? Kako znaš da to nećeš, sad znamo da to znači, ja sam 100% siguran da ja to neću moći napraviti. Kako znaš? Ajde, posumnjaj u svoju vlastitu sumnju i onda si je anulirao. I odaberi u šta ćeš vjerovati. Jer i onako je sve su samo perspektive, sve su samo mišljenja koji će kreirati tvoje iskustvo života. Ali to su sve samo perspektive i samo mišljenja.
uvjerenje koje izabereš, definicija koju izabereš će u 100% omjeru kreirati tvoje iskustvo života. Svaćate? Izaberite u šta ćete vjerovati. Možete izabrati da ne vjeruješ nikom. Možeš izabrati da ljudima treba dati povjerenje, treba im dati šansu, pa pa neka onda oni pojedinačno vam dojave da li je u koju se kategoriju u odnosu na vas. Oni svrstavaju, ali pazite, u odnosu na vas. To što vi ne rezonirate s njima ili sa njihovim akcijama ili sa njihovim dijelima, to samo znači da vi niste kompatibilni, rezonirat će neko drugi. Nema greške. Nije to nikakva kazna šta vi se niste našli na istoj valnoj dužini, kako se to popularno kaže. Nemate istu vibru, ne dijelite istu frekvenciju. To je samo stvar vas i te druge osobe. To ne znači, ni na koji način se ne odnosi na sve ljude svijeta i na uvjerenje da su oni sposobni, nesposobni, da li im treba vjerovati ili ne vjerovati. Ali zapitajte se, zašto bih ja odabrao vjerovati u nešto što ne želim? Zašto bih odabrao vjerovati da, recimo, da s ljudima bolje ne vjerovati? I onda ti kažeš, jel to dolazi iz iskustva? Iskustva koga? Iskustvo je samo drugi naziv za sjećanje. A sjećanje je u vašem umu uskladišteno na vibraciji na kojoj je ono nastalo. Znači, kad vas je neko iznevjerio u prošlosti, vi ste bili ljuti. Okay. Ako sad se iznenada sjećate kako ste onda bili napušteni ili prevareni, to znači da ste sad ovaj čas u vibraciji ljutnje, koja dolazi iz vašeg uvjerenja ili definicije da ljudima ne treba vjerovati. To hrani samo sebe. Pojavila se situacija da nekome možete prepustiti neki oblik povjerenja. Može biti bilo šta. Ono, hoćete li zamoliti prijatelja da vas pokupi na aerodrom kad sletite? Ako je vaše uvjerenje da će on to zaboraviti, onda ga nećete zvati. I onda ćete uzeti taksi, to je jedan način. A ako imate, ako imate uvjerenje da ljudima treba vjerovati, onda ćete ih pozvati. Znači, već u startu vaša akcija, vaša sjećanje da ste napušteni je povezano sa vibracijom ljutnje koja se dogodila kad ste bili ljudi prema tome. To što ste se uopće toga sjetili je dokaz da ste već sad ljuti. Da li je to vibracija koju želite? Vjerojatno ne. Onda nemojte odabrati, pazite, odabrati. Jer to nema nikakve veze sa prošlim iskustvima. To prošlo iskustvo pripada i u drugoj osobi. Jer, shvatite, ovaj dijagram se zove struktura osobnosti. Ovo je osoba. Kad vi promijenite svoju vibraciju, odnosno kad promijenite definiciju uvjerenja i promijenite vibraciju na jednu te istu okolnost, vi ste nova osoba. Prema tome, to što se to neugodno iskustvo dogodilo prije, dogodilo se drugoj osobi. I to je kao da kažete, ja ne želim napraviti nešto zato što moj susjed vjeruje da je to nemoguće. To nema nikakve veze s tobom. Ili moj susjed ima iskustvo da to tako ne radi. Zašto onda ljudi biraju stvari u koje, biraju vjerovati u stvari koje ne žele? Najčešće zato što misle da je to štiti od nekog razočarenja. Ali je li to stvarno točno? Da li stvarno to što nećeš nikome pokloniti povjerenje, pazite, pokloniti povjerenje, te štiti od mogućeg razočarenja? Pa zapravo ne. Ako malo razmislite, zapravo ne. Samo će te natjerati da sve radiš sam i da zapravo se odrekneš komada obilja koji je, kao što znamo, sposobnost da napraviš, mogućnost da napraviš ono što trebaš napraviti, onda kad to trebaš napraviti, i koji uključuje i druge ljude, i njihove sposobnosti, i komunikaciju s drugim ljudima, i informacije koje će dobiti od drugih ljudi, i poklone koje će dobiti od drugih ljudi, itd. I nećemo, kad odabereš ne vjerovati drugim ljudima, na primjer, odsjekao si veliki komad svoje vlastite moći koja bi se manifestirala kroz druge ljude. A ponekad jednostavno odabereš vjerovati u nešto zato što ti to ima smisla. Evo na primjer, kad pričamo o smrti, obično kad spomenem riječ smrt, onda ono,
u prostoriji nestane zraka. Dobro. Znači, pričamo o smrti. Generalno imate dva različita pogleda koja možete odabrati vezana za smrt. Jedan je da si ti, to je klasičan materialistički pogled koji dijeli većina ljudi na planetu, a to je da si ti ovo smrtno tijelo i da tvoja svijest proizlazi iz aktivnosti tvog uma i jednom kad umreš samo te nema i to je to. Okay. Eventualno postoji i dodatak na to da tvoja svijest odlazi u neki raj, pakao i sve što usto ide. Druga perspektiva je da si ti zapravo, tvoje pravo ja, je spirit koji je odlučio se inkarnirati na ovom planetu, u ovim okolnostima, u ovom vremenu, u ovom prostoru, u ovoj situaciji, kako bi stekao nekakva iskustva i kako bi doprinio, pomogao, proživio ovo doba tranzicije koje mi sad proživljavamo. Okay. Znači, u jednom slučaju ti si tijelo koje će umrijeti i onda nakon toga ili ništa, ili raj pakao. U drugom slučaju ti si spirit koji je ovo odabrao da bi nešto proživio. Ovo prvo te vodi u nekakvu tjeskobu i nemoć, jer niti te ko pitao da li se želiš roditi. Niti su te pitali nikad, nigdje, niti si izabrao roditelje, niti si izabrao okolnosti, samo su te zviznuli ovdje na planetu i ubacili su te u ovo, da ne kažem što. A u drugom slučaju ti si to odabrao i kontroliraš to iskustvo. Ja ne razumijem zašto bi iko izabrao ovo prvo. Pazite, ja ne mogu dokazati ni jedno ni drugo. Niko ne može dokazati ni jedno ni drugo. Postoje ljudi koji su bili klinički mrtvi pa su se vratili i onda su doživjeli različita spiritualna iskustva i onda ljudi koji vjeruju u ovu prvu situaciju da smo mi samo materijalno tijelo kažu je, ali to je, znaš, posljedica nekih kemikalija u mozgu jer izluči se DMT, to je halucinogena supstanca, ti si zapravo prohalucinirao 5 minuta da si, ne znam, vidio svjetlo na kraju tunela ili tako nešto. Ovi drugi kažu da to je tvoja stvarna priroda. Ukratko, oko toga se ne možemo složiti i mislim da je nemoguće to objektivno dokazati. S drugim riječima, biraj u što ćeš vjerovat. Ja ne razumijem zašto bitko izabrao ovo prvo. Jer ovo prvo gdje si ti mali, jadan i nemoćan. I eventualno neko gore na nebu ti broji grijehe i onda ćeš ovisno o tome završiti u neku raju ili paklu, ali ubačen si tu bez da te iko konzultirao i jedan dan ćeš dobiti nekakav račun. E, to zvuči malo tjeskobno. A s druge strane, imaš perspektivu koja kaže ti si spirit koji je ovo izabrao. I ta ti perspektiva daje moć, ta ti perspektiva daje lakoću, daje ti slobodu. S njom preuzimaš osobnu odgovornost jer si ti izabrao ovo iskustvo, nisi tu ubačen. I općenito je konstruktivnije, bez obzira šta objektivno smatrate da je točno. Zašto bi iko izabrao osjećat se jadan, mali, nemoćan, it's beyond me, kako bi se rekli. Tako da, ovo je jedna od onih situacija gdje doslovno možete izabrati vlastitu perspektivu. I ona nema nikakve veze sa smrću. Ona nema veze sa životom. Kako ćeš ti proživiti ovaj život? I jednom kad umremo, onda ćemo vidjeti ko je bio u pravu. I ako sam izabrao u spiritualnu perspektivu, a recimo da nisam bio u pravu, možda će stvarno kad umrem moja duša otići na nebo i onda ću tamo doći, ne znam, kod nekog, neke verzije Svetog Petra ili Boga i to, onda će on meni dati račun sa mojim grijesima. Mislim, ako će se već to tako dogoditi, pa radije bi da ovaj život proživim kvalitetno, na podršku drugima, da budem od koristi, da budem u veselju, da budem u radosti, nego da budem u tjeskobi zato što jedan dan će taj dan doći. Prema tome, izabereš. Izabereš perspektivu koja tebi ima više smisla, koja s tobom rezonira, što u prijevodu znači koja ti daje emocije i pristup kreativnosti i mislima i tjelesnim senzacijama i sjećanjima i akcijama koje ti preferiraš. I onda ljudi kažu, je, dobro, ok, znaš, ali bitna je nada, nada je bitna i bez obzira šta je tu sad točno oko ove jedne situacije, bitna je nada. Nije. Nada implicira sumnju. Ja mislim da je to najkraća moguća definicija na svijetu. Nada je nešto što podrazumijeva ili implicira sumnju.
A sumnja je, kao što znamo, potpuno uvjerenje u nešto što zapravo ne želiš. Ili otvoriti stražnja vrata za neuspjeh. Nada također implicira da smo mi jadni, mali, nemoćni. I da sve što možemo je nadat se da će stvari ispast dobro, što nije baš jako konstruktivno u smislu da bi vas potaknulo na neku kreativnu akciju. Je li tako? Ako je tvoje samo da se nadaš, pa šta znam, meni dođe kad tako o tome razmišljam da samo sjednem u fotelju i čekam da vidim da li to što sam se nadao će se dogoditi. Drugim riječima, nemam nikakvu utjecaj na svoj život, šta nije točno. Drugim riječima, kad se nadaš, evo, još jedna moguća definicija, zapravo držiš se za uvjerenje da je velika šansa kako se to što želiš neće dogoditi. Treba ti znanje, ali ovo je stvarno znanje, da u svemiru nema slučajnosti. Ne, to ne znači da će se uvijek dogoditi ono što ti želiš, to znači da će se dogoditi ono što ti trebaš. Trebaš da bi osvijestio neke svoje blokade i pogrešne definicije uvjerenja koje s tobom ne rezoniraju, ili trebaš da bi bio od koristi drugima i slijedio svoju strast, to je u pozitivnom smjeru. Ali sve je uvijek točno kako treba biti. Ne kako želiš da bude, nego kako treba biti. To je isti onaj treba koji se nalazi u definiciji obilja, koji kaže da je to sposobnost da napraviš ono što trebaš napraviti onda kad to trebaš napraviti. Je li vam ovo prebrzo? Ako je, slobodno zaustavite video, ponovite, nastavite sutra. Ja znam da je ovo ko čitanje telefonskog imenika, ko čitanje riječnika. Mi sjedemo pojam po pojam koji su duboki koncepti koje smo mi pokupili od društva i onda po njima mlatimo. I to je, ja shvaćam da je to žestoko, ali možete vi to i nemojte se nadati. Šta god da odlučite, samo napravite. Možete odlučiti, ovdje staviti pauzu, i nastaviti sutra. Možete odlučiti, nastaviti još malo. I možete su bilo kog trenutku predomisliti. Svaćate? Tako da, to znači biti kreator svoje realnosti. No, nastavimo. Završili smo s nadom. Ljudi kažu, ok, imaš pravo, nada nema puno smisla, jer ja sam doista kreator svoje realnosti i uvijek ću dobiti ono što trebam dobiti, ovisno o svojoj vibraciji, bla, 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 mom spiritualnom putu i to sve skupa. Moram razviti povjerenje ili vjeru u život. Zapravo ne. Ne moraš ti razviti vjeru. Ajmo početi ovako. Šta je vjera? Vjera u smislu povjerenja, ne vjera u smislu religije. Šta je vjera? Vjera je hrabrost za isprobavanjem novih stvari. To je hrabrost za isprobavanjem novih stvari. To je sve što povjerenje, odnosno vjera, jest. Ne moraš ti razviti vjeru. Ti samo trebaš izaći iz zone ugode ili iz zone komfora, odnosno zapravo iz zone poznatog. To je zapravo najbolja moguća objašnjenje šta se doista događa kad ti izlaziš iz popularno zvane zone komfora, to je zapravo zona poznatog. I tek kad izađeš iz zone poznatog, ili iz zone ugode, ili iz zone komfora, pronaći ćeš više od samog sebe. Znači, povjerenje ili vjera je hrabrost da malo dublje uđeš u proces samoistraživanja i da otkriješ više od samog sebe. Sve što želiš i sve što jesi i sve što želiš o sebi znati i naučiti i onda to iskoristiti na pozitivan način, na korist sebi i drugima, nalazi se s druge strane straha. I ako imaš hrabrost da isprobaš nešto novo, ti već imaš vjeru, odnosno povjerenje u život, koji, da se vratimo na prijašnju točku, ti je donio upravo ono što trebaš dobiti u trenutku kad to trebaš dobiti, ne ono što želiš dobiti, nego ono što trebaš dobiti. I tvoje je da postupiš po tome, jer dobio si, imaš sposobnost, tamo to tako, da
postupiš po tome što trebaš napraviti u ovom trenutku, kad to trebaš napraviti, jer sinhronicitet ne došlo u pravom trenutku, drugim riječima imaš obilje. Ok, vidite kako se ove definicije uklapaju jedna u drugu. Zato ih treba malo vremena da ih pospremiš. Ali stavno hoću reći, nema pomanjkanja vjere. Nema pomanjkanja povjerenja. Ti biraš, hoćeš li vjerovat kreaciji da ti je donijela ono što ti treba u trenutku kad ti treba. I nije 50-50, ono, možda je, možda nije. Sumnjam, nadam se, ha, možda. Ne. Ili je, ili nije. I kad zauzmete perspektivu ili stav da uvijek dobivaš ono što trebaš napraviti, u trenutku kad to trebaš napraviti, shvatit ćete da cijelo vrijeme imate obilje, jer to je definicija obilja. Sve počinje s time da kažeš svemir nije slučajna stvar gdje se neki atomi sudaraju van moje kontrole i ja sam izabrao ovo iskustvo, znajući što će me tu čekati. Jer je zanimljivo, jer je uzbudljivo. Došao sam tu napredovati, došao sam tu pomoć drugima. Ja to mogu i naravno da ću dobiti ono što trebam u trenutku kad trebam i naravno da ću imati obilje jer je to dio mog spiritualnog puta. Ok? Znači, rekli smo sad upravo da je vjera, odnosno povjerenje, hrabrost za isprobavanje novih stvari. A šta je hrabrost? Ok, većina ljudi će vam na pitanje šta je hrabrost reći nemati straha. Ja, ne baš. Strah je prirodna reakcija organizma, znači emocija koja se pojavljuje kad percipiraš nešto što jako odudara od, ne rezonira sa tvojim sustavom definicije uvjerenja. Či kad vidiš nešto što u skladu, kad prođe kroz filter definicije uvjerenja ili nacrt realnosti, proizvede vibraciju straha, to dođe u tijelo, tijelo će napraviti emociju straha, povezat će se sa mislima koje rezoniraju sa strahom, imat ćeš tjelesnu senzaciju straha, imat ćeš sjećanja na druge situacije kad si bio u strahu i poduzet ćeš plašljivu akciju. Okay. Znači, hrabrost nije nemat straha. Hrabrost je imat strah, osjetit ga, osvijestit ga, prepoznat ga i onda svejedno napraviti što treba biti napravljeno. Jedina iznimka je ako si taj čas u smrtnoj opasnosti. Znači, ako ti strah je tu, se pojavio da te upozori na to da si ti nasred ceste, a veliki kamion ide na tebe, onda skočiš u kanal, sad makneš se i zahvališ se strahu na tom upozorenju. Ali ovaj strah da nećeš uspjeti, strah da nisi dovoljno dobar, strah da će te ljudi iznevjeriti, strah da će te partner ostaviti, strah da će i ovo i ono, ti izgorit kuća, šta god, to je samo nešto što možeš prepoznat i onda svejedno napraviti što treba biti napravljeno. Drugim riječima, hrabrost je spremnost za isprobavanje novih stvari. I isto kao vjera ili povjerenje, on se vezuje na... on je 100%, kako vam rekao. Ne možete imati 50% hrabrosti. Prepoznaš strah, pogledaš je li to tvoja životna opasnost sad i ovdje. Ako je, napraviš pauzu, poduzmeš hitnu akciju, ali ako nije, napraviš to usprkos svom strahu ili, evo, ako ćete jednu malo žešću definiciju, ovo je malo s više vibracije, ali neki će shvatiti, hrabrost je sposobnost nevjerovanja svojim mislima. Ako si u stanju prepoznat da ti se pojavila strašljiva misao i onda svejedno poduzet akciju koja treba biti napravljena, savladao si strah. A to se desi kad znaš da si ti više od svojih vlastitih misli. Ali pazite, ovo nije laka definicija, zato što je potrebna je velika hrabrost za biti nefasciniran i neopčinjen svojom točkom gledišta. Jer činit će vam se stvarno, činit će vam se realno i činit će vam se kao da je to jedini mogući način da se ta situacija percipira. Svaćate? U svakom slučaju, možda za početak držite se ove jednostavnije. Hrabrost ne znači nemat straha. Hrabrost znači imat strah,
prepoznat ga i svejedno napraviti što treba biti napravljeno. Jer strah, sljedeća definicija, nije ništa drugo nego emocionalna reakcija na uvjerenje u izvjesnost ishoda koji jako ne preferiraš. Opet, iznimka je ako si taj čas u smrtnoj opasnosti. Ako nisi, strah je samo blef uma. Jer on proizlazi iz vibracije koju je kreirao ego, a koji je napravljen na temelju programa tvojih definicija uvjerenja i zapravo ako taj čas nisi u smrtnoj životnoj opasnosti, to je samo refleksija tvog sustava definicije uvjerenja, odnosno to je blef uma. I to je samo znači emocija koja se javi na uvjerenje u izvjesnost ishoda kojeg ne preferiraš. Znači ti si uvjeren, imaš uvjerenje, da to što ti ne želiš će se dogoditi. Sa velikom šansom. Preskočio si i sumnju i sve ostalo. Samo nemojte tome vjerovati. Opet iznimka ako ste taj čas u životnoj opasnosti. I neke spiritualne grupe, kao na primjer Anonymous Alcoholics, oni anonimni alkoholičari, kažu da fear, znači strah, je zapravo skraćenica od false evidence appearing real, odnosno lažne dokazi koji izgledaju tako stvarno. I pazite ovo, ego će vas još jednom tu pokušati uvaljati. I reće vam je, ali da se ja u prošlosti nisam bojao, ne bih sad bio ovdje. Ti to ne znaš. Egov zadatak, i on je preprogramiran, njegov zadatak je da te drži u životu. I on će te pokušati uvjeriti da stvari koje čak i nisu smrtonosno opasne, tipa dat otkaz sa posla koji nikako ne možeš podnijeti, da su nekako strašni i da će te odvesti u razne užase. Ali zapravo to je samo zato što je strah puko neprihvaćanje nesigurnosti. Kad shvatiš da ne znaš ni tko si, ni što si, ni šta ovdje radiš, ni šta treba napraviti, da kad kažeš ne znaš, da nemaš razumne argumente, znaš koji je tvoj put samo kad se ravnaš po srcu, kad pratiš svoju strast, ali ne znaš kao kroz racio, kroz um, kroz razloge. E kad shvatiš da ne znaš, to te vodi u poniznost i to te vodi u otpuštanje straha. Jer pazite ovo, čega god da se bojite, onog sekunda kad postane činjenica, više se ne bojite. Možete provesti godine u strahu da ne jedan dan dobiti otkaz. I sama ta ideja da dobiti otkaz se ono te proizvodi strah, a jedan dan kad ga dobiješ, slobodan si od straha da ćeš dobiti otkaz. Shvaćate? Strah je neprihvaćanje nesigurnosti. Kad prihvatiš nesigurnost, ona postane avantura. I jednostavno se s time suočiš tako što pogledaš da li je to zbilja životna opasnost sad i ovdje. Ako nije, svejedno postupiš u skladu sa konceptom hrabrosti. I to je to. Shvatiš da te tvoj ego, odnosno tvoj um valja temeljem tvojih definicija uvjerenja nad kojim imaš potpunu kontrolu i samo postupiš onako kako znaš da trebaš. Naravno, lijek za hrabrost i za strah je samopouzdanje, ali ajmo napraviti jednu malu pauzu i nastavljamo kad god budete spremni da vam dam definiciju samopouzdanja.